Hvala lijepo. Hvala. Prije svega ja želim srdačnu dobrodošlicu u ime Upravnog odbora Sindikata policije Kantona Sarajevo. Draga djeco, poštovani roditelji, uvažene kolegice i kolege, članovi Sindikata policije, želim da se ugodno i dobro osjećate ovdje. Drago mi je da ste u ovolikom broju i volio bih da se nova godina više puta slavi, a da se ovako okuplja. Prije svega želim napomenuti par stvari. Nakon dužeg vremenskog perioda, ovaj upravni odbor koji funkcioniše u ovom sastavu, evo nekih pola godine, odlučio je provesti aktivnosti na dodjeli paketića svojoj najmlađoj radi. Dakle, mi smo dali sve od sebe da provedemo aktivnosti na najbolji mogući način. Trudit ćemo se da i u narednom periodu isto tako organizujemo svake naredne godine za djecu svih naših članova sindikata dodjelu ovakvih paketića. Prije svega da njih obradujemo, da se družimo i da sve to kao jednu zajedničku uspomenu nosimo kroz budućnost. Namjerno je upravni odbor se rukovodio djecom više uzrasta iz prostog razloga što u ranijem periodu, kada nije bilo organizacije, odnosno duži vremenski period nije organizovana dodjela paketića. Iz tog razloga je upravni odbor donio odluku da se paketići organizuju, pa možda i za malo stariju generaciju u odnosu na ono kako bi to priličilo. Svi su predlagali da to bude do nekih 7 godina, evo mi smo izašli i na 10 godina. Naredne godine, ako Bog da, planirat ćemo provesti iste ove aktivnosti s tim da će taj uzrast biti najvjerovatnije do nekih 7 godina. Ja na kraju ne želim u vezi nekih aktivnosti koje se nikad provodi, ne želim oduzimati dragocjeno vrijeme koje pripada ovoj najmlađoj raji. Želim da ovo vrijeme koje smo za njih planirali zaista bude njima i posvećeno. Zahvalit ću se općini Novi Grad, javnom preduzeću Loko, koje nam je ustupilo ovu salu, zatim civilnoj zaštiti općini Novi Grad, hitnoj pomoći Kantona Sarajevo, naravno našim policijskim službenicima koji ovdje prijedno rade na osiguranju ovog javnog skupa. Također zahvaljujem se svim sindikalnim povjerenicima i članovima sindikata koji su dali svoj doprinos da se realizuju ove aktivnosti i da budemo ovdje. Svima vama, članovima sindikata, uvaženim kolegicama i kolegama, najmlađoj raji, želim sretnu i uspješnu novu 2016. godinu, da nam budete zdravi, veseli, živi i živjeli. I ja bih zamolila malo veći aplauz ako nije problem. Molim vas, jači aplauz da vi samo znate oko ove organizacije kako je gospodin Mirza rekao, to je bilo sve po PS-u, vidjet ćete. Dragi moji ljepotani, dragi moji mališani i naravno dragi roditelji, veliko hvala što ste došli, a ja moram reći, ono prvo što ću reći, neka ste vi zdravi i živi u 2015. a još zdravi ako bude u 2016. Kako sam samo nekulturna, ja bih da se predstavim, moje ime je Dobra baka Mraz. Da, znam da lijepo izgleda uzevši obzir da imam 137 godina, ali vjerujte, treniram zumbu, zdravo se hranim i naravno slušam svoga djeducu. Dragi mališani, da vas pitam nešto,
Da li vi znate ko će nama večeras doći? Tko? Neću je dobro? Djeda Mraz, tako je. Ali vam ja moram prvo nešto reći, samo da zamolim tete da sklone mališane ovdje sa podloge, sa bine. Samo malo. Tete. Krenit ću od početka. Dragi moji mališani, u 365 dana, 364 dana ja vam razvrstavam pisma. Drugim riječima, ja vam dođem nešto ko BH Telekom, ali nisam, naravno da nisam. Ja sam kao i svaka žena svome djedici dobra kuharica. Prije svega ja mu pravim purek od ledenica, pravim čorbu od hladne kiše, šampitu od pahuljica i vjerujte, sve to bez holesterola, nije ništa, sve je nemasno i moje djedica jako zdrava. A djeco draga, da ja vas pitam, jeste li vi bili dobri ove godine? Neću tako, pitam sve redom. Djeco draga, jesu li roditelji bili dobri ove godine? Ne! Pitat ću ponovo. Jesu li bili dobri roditelji ove godine? Da! Ja želim da oni budu bolji još nego što su bili i da vas slušaju. Djeco, jeste li primijetili da nema snijega? Nema. A sada će raspust. Za koliko dana je raspust? Za 3 dana je raspust, a snijega nema. Imam jednu ideju. Ajde, ja sada znam pjesmicu koju ćemo svi zajedno otpjevati, ali prije svega prekid. Morate se svi skloniti sa ulaza, molim vas. Morate se svi skloniti sa ulaza, meni je tako rečeno. Policija kad kaže ja moram reći sklonite se sa ulaza, svi. Napravite mjesto, rasporedite se, mališani mogu ući unutra, naravno, i roditelji dobrodošli. Napravite samo prostora. Evo ovako, pjevat ćemo jednu pjesmu, svi. Idemo malo jače, rukice! Šapće basaju i banane snježe, a snijeg kao veselečka hoće i neće. Dobrodošao Snole! Dobrodošao najljepši snječku u Bosni i Hercegovini! Spavali poruši, a ujutro kada skoči i otvori oči. Sve se bijeli bajke, ulice i grijeh, napadao snijeg. Hvataj skije, grabi sanke, pa brzo na brijeg. Napadao snijeg. Roditelji dragi, molim vas rukice, mama pravo! Prozora dijete stoji, pogled k nebu seže, tiho šapće pasme mu, pada snježe, a snijeg kao da se nečka i hoće i neće, tek poneka pahulica mimo zemlji kreće. Već je kasno i od svijete mora na spavanje poći, a ujutro kada skoči Idemo svi zajedno, ruke gore! sve se bijeli, iz bajke, ulica i grijeh. Napadao snijeg, hvataj skije, grabi sanke, pa brzo niz bijeg. Napadao snijeg, sve se bijeli, iz bajke, ulica i grijeh. Napadao snijeg.
Zdravo, ja sam Djed, Snješko Bilić, Snješko Bilić, Snova. O, zdravo Snova, šta ti to tako zanimljivo radiš? Gradim. Nema ništa uzbudljivije od gradnje, lijepog velikog turna. Osim možda kada se sruši. Danas je dobar dan za doček nekoga. Djed Mraz! Tako je, Snole, danas nam dolazi Djed Mraz. Tako dakle, gegaš se, mašaš loncetom i provlačiš se kroz zinu. Baš kao pravi Djed Mraz.